Još je ostalo jabuka. I to lijepi komada. Vjerovatno će opet neko uzeti granu pa srušite jabuke, a naravno bolje da ih neko pojede nego da ih ne pojede, mada su one tu na cesti i one su obogaćene mineralima i raznim sredstvima koja su naravno iz mnogih vozila ispuštena tijekom 3-4 mjeseca i vjerojatno imaju jako dobar okus. Ali dobro, oguli se kora, pa se lijepo pojedu. Gdje si, Janko? Da vidim, imaš neki fascikl, a? Šta ima? Tjeram nekakve papire. Koliko si dana tu? 3-4, pa onda malo do mora, pa onda još... Ima li šta? Ću ja doći? Preude, kao uvijek. Dženja, to je moj friend iz Vrhovine. Da, stali smo na 10 sati i 50 minuta, temperatura samo 10 stupnjeva, utorak je. Loži se na veliko, nažalost, eto, nemamo nekog babljeg ljeta, nego imamo djedovu zimu, tako je kako je. Evo, mi nismo još upalili jednu vatrcu, kako se gotovna toplina silna uvlačila u kuću, sad se lagano izvlači, tako da sigurno još 2-3 dana se neće ložiti. Čistilica je prošla, učinila je svoje, međutim opet ponavljam da bi trebalo bar 2 puta mjesečno napraviti malo dezinfekciju ulica. Mada se neki čude tome, ali u svakom slučaju bi to bilo potrebito, jer svega ima. Lišće otpada. Naše lišće otpada. Ode gospođa kući. Moja vjerna pratiteljica, lijepi pozdrav. Gačanski park Hrvatske memorije, obavezno kad dođete u Otočac. Očitajte kod i sve ćete znati o ovim jedinstvenim u svijetu malim lijepim kvadratnim kamenim komadima. U dubokoj boli javimo svim rođacima, prijateljima, znancima žalosnu vijest da im je naša draga supruga, majka, svekrva i baka Anka Dasović preminula nakon kratke teške bolesti 14.9.1994. godine, 82. godine života. Posljednji ispraćaj drage nam pokojnice bit će u utorak danas 17.9.1994. u 13 sati i 30 minuta na groblju u Švici. Počivala u miru, draga gospođa, poznavao sam je, poznajem cijelu rodbinu, cijelu obitelj, borac veliki bila u životu, još jednom saučest u obitelji i počivala u miru Božijem. Evo, sad će još malo 11 sati, nešto nema ljudi, vjerovatno se radi,
Vjerovatno se. Radi, da, kao što sam i rekao. Eto, to je bio jedan mali džir po gradu. Dragi gledateljice i gledatelji, lijepi pozdrav!